Vlada prvenstveno treba pasti zbog neobnove nakon potresa i u Zagrebu i na Banovini. Dakle, nesposobnosti i krajnje neodgovornosti prema građanima koja je dovela brojne građane Republike Hrvatske u nepovoljan položaj. A što se tiče ovoga što se dogodilo s državnim nekretninama, sve treba pažljivo istražiti. Mene, kao nekoga tko radi u Hrvatskom saboru, prvenstveno zanima koliko predsjednik Hrvatskog sabora, kao jedna funkcija koja je izvršno i simbolički izuzetno važna, koristi svoj mobitel kada intervenira za različite konkretne ljude. Ja bih podsjetila na jedan raniji događaj gdje je gospođa Zadravec, kada je otkrivala korupciju u zdravstvu, javno govorila o tome da posjeduje SMS kojem je opet uključen gospodin Jandroković i njegova intervencija za ravnatelja Vinogradske bolnice. U tom trenutku cijela afera se stišava, ministar zdravstva ipak pronalazi vremena da se nađe s gospođom Zadravec i mi nikad nismo saznali što je svim onim aferama koje ona prijavljivala. Sada ponovo imamo slučaj u koji je navodno, a i sam je priznao, uključen predsjednik sabora gospodin Jandroković, kojem je normalno da za određene nekretnine direktno, unatoč funkciji koju obnaša, intervenira da provjeri u kakvom su one stanju. Očito je to njegov modus operandi, a ne neki izdvojeni slučaj. Voljela bi da se to malo detaljnije istraži.